Dakle, danas smo evo svjedoci potpisivanja prvog kolektivnog ugovora za dječji vrtić Vladimir Nazor sa gradom Kastvom. Dakle, iznimno smo zadovoljni postignutom razinom prava, socijalnim dijalogom koji je bilo iznimno korektan, suradnički, vrlo kooperativan. Relativno smo kratko pregovarali u odnosu na neke druge sredine, možda sve ukupno 6 mjeseci, što se smatra jednim solidnim vremenom za okončanje postupka. Ono što je najvažnije, znači radnici su kroz kolektivni ugovor dobili povećanje osnovice oko 33%, dobili su određena povećanja za položena zvanja mentora i savjetnika, i ono što možda ću istaknuti kao nešto što možda još neke sredine nemaju, svaki rad radnika koji bude u preopterećenju, to jest kada radnik radi u otežanim uvjetima sam za ono što bi inače trebala dva izvršioca, dobiva povećanje od 10%, što evo možda nije nikad pravična i dovoljna naknada, ali u svakom slučaju nešto što je grad Kastav prepoznao na zahtjev sindikata, pa mislim da će to biti bitno na neki način da znaju ako se nalaze u takvim situacijama koje nažalost u vrtićima često, da će i bar taj rad na neki način biti nadoknađen, znači u odnosu na ono što prije nije bilo. Kakve su po vama nekakvi uvjeti koje ste postigli u odnosu na druge sredine? Pa gledajte, uvjeti ovdje u Primorsko-goranskoj županiji, u gradu Kastav, su čak bih rekla bolje nego u nekim sredinama Primorsko-goranske županije, no međutim, kao što je gradonačelnik rekao, dakle, oni su grad koji su godinama ovaj sustav pratili i prije ovog sindikata sa povećanjima plaće, ali prije svega sa uvjetima rada u kojima radnici rade, dakle, od samog prostora vrtića, samih odgojnih skupina, od same opreme, tako da, mislim, ocijenila bih kao onako vrlo visokom ocjenom u tom dijelu uvjeta rada u odnosu na neke druge sredine. Inače, znamo da su, inače po Hrvatskoj je problem sa radnom snagom u vrtićima. Mislite da će to možda nekako promijeniti stvari? Pa gledajte, sigurno će promijeniti, s obzirom da je ovdje grad Kastav možda nekako najbliži gradu Rijeci, a evo i u gradu Rijeci smo dugo godina došli do toga da imamo i kolektivni ugovor i da imamo, dakle, da oni imaju plaće kao u sustavu škola, kao što sada ovdje, s obzirom da iznimno nedostaje odgojno-obrazovnog kadra, po nekoj procjeni preko 5000 odgojitelja u Hrvatskoj. Ja sam uvjerena da kroz ove plaće i uvjete u kojima rade radnici u gradu Kastvu, sigurno će postati poželjnija destinacija za rad nego možda neke druge sredine. Evo, potpisali smo kolektivni ugovor, prvi kolektivni ugovor za naš dječji vrtić Vladimir Nazor, ali ja bih rekao da je to kontinuitet truda, rada i zalaganja grada Kastva prema dječjem vrtiću, njegovim zaposlenicima, našim odgojiteljima koji provode najviše vremena sa našom djecom, i grad Kastav kao jedan od gradova koji stvarno kroz godine izdvaja, pa rekao bih u Hrvatskoj, najviše iznose za rad dječje vrtića, je ovo, ajmo reći, još jedan korak u tom smjeru. Naši zaposlenici su dobili povećanje plaća, uskladili smo se i sa državnim standardom, uskladili smo se i s plaćama u lokalnoj samoupravi, i siguran sam da će sad svi u dječjem vrtiću, kako ravnateljice, kako i naši zaposlenici, dati još veći doprinos da bude što bolji odgoj i obrazovanje u našim ustanovama. Prethodili su nekakvi pregovori, jesu dugo trajali ili ste brzo došli na... Pa, kažem, ovdje je nekako inicijativa došla zajednička i mi smo znali i vidjeli, pogotovo u ovom vremenu inflacije, uvođenje eura, da se nešto s plaćama mora učiniti, a sindikat je u biti kroz te pregovore bio nekakva vodilja da vidimo kako i u ostatku Hrvatske se u pravilu ti kolektivni ugovori sklapaju, tako da bi ja rekao da je to bila suradnja oko kolektivnog, a ne pregovori.